Više od 35 gostujućih predavanja, nekoliko radionica i 40 štandova. Sve to donosi šesti Doviket Ferit. Događajem se želi povezati studente s brojnim tvrtkama, nudeći im priliku za stjecanje novih znanja, te upoznavanje s najnovim tehnologijama. Ove godine dan otvorenih vrata i karijera pretvorio se u dane otvorenih vrata i karijera, tako da događaj organiziramo u dva dana, danas 1. listopada i sutra. A 3. listopada organizirat ćemo Labus sajam za učenike osnovnih i srednjih škola, tako da smo pokrili i naše buduće studente, trenutne. Više od 30 tvrtki koje će se studentima predstaviti pokrivaju široku lepezu područja, od elektrotehnike, informacijskih tehnologija do nekoliko područja računarstva. Zamislite sljedeće, sjedite na predavanju, profesor upravo priča o teoriji, a vi razmišljate kako biste tu teoriju mogli primijeniti u praksi. Dovik program upravo je to, jer on omogućava studentima Ferita suradnju sa stručnjacima iz industrije, rad na inovativnim projektima ili čak pronalazak stručne prakse ili posla. Za sve studente je ovo dosta velik i bitan događaj, jer smatram da studenti ovdje iz prve ruke mogu doći, raspitati se s poslodavcima, ali i prijašnjim studentima i možda dobiti neke dodatne informacije za praksu, za možda i nekakav studentski posao, pa nužno onda i nastavak posla. Puno nam pomaže, razgovaramo sa tvrtkama, čujemo možda neke stvari koje nismo znali, malo dobijemo taj dojam kako je to zapravo u stvarnom svijetu. Tako da super je, definitivno. Korisno. Sama činjenica da svi naši studenti bez problema mogu dogovoriti praksu u području u kojem se obrazuju na određenom smjeru ili studiju, već je sama po sebi dovoljna da govori o uspješno intenzivnoj suradnji s tvrtkama. Na fakultetu su svjesni koliko se tržište brzo mijenja, pa tome prilagođavaju i studijske programe, kako bi osigurali nove stručnjake svakog područja. Nama je isto tako bitno da uskladimo svoje studijske programe, što mi činimo redovito, a studentima opet da vide čime se trenutno bave inženjeri koji su završili studijske programe kao i oni i čime bi se u budućnosti mogli baviti, u kojem smjeru se područje razvija i u konačnici da vide što ih zanima. Mislim da je u stvari tu ključ razvoja našeg fakulteta koji će najveći napredak dobiti sa novom zgradom koja je isprojektirana, građevinska dozvola izdana, velika investicija u kampusu gdje ćemo evo za neko narodne razdoblje osigurati infrastrukturu da možemo generirati više stručnjaka u području elektrotehnike i računarstva, jer vidimo da tržište to traži. A novi objekt Ferita će graditi na kampusu koji malo pomalo postaje sveučilišni grad unutar Osijeka.